Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Život jednakih. Evo što smo večeras pripremili za vas. Kada je riječ o djeci s teškoćama, stručnjaci uvijek naglašavaju važnost rane intervencije. S ciljem razvoja i poboljšanja motoričkih sposobnosti kod djece najranije dobi, danas se provode brojne metode. Jedna od njih je i Vojta, koja se uspješno provodi i u Zlatnom Cekinu. Iako je dijagnoza teška, on ne skida osmijeh s lica. Hrabri i veseli sedmogodišnji Petar iz Pleternice boluje od diskinetskog oblika cerebralne paralize. To je atipično malo za ovo područje, imamo većinom spasičnog tipa, on je diskinetski, znači da nema problem sa snagom i koordinacijom, nego baš obrnuto, on ima problem sa prevelikim dozama impulsa koji mu mozak šalje u tijelo, a tijelo ne može obraditi, njegov živčani sustav ne može obraditi. Iz tog razloga unazad godinu dana smješten je u stacionar Zlatnog Cekina. S njim sada svakodnevno radi naš fizioterapeut Vlajnić. Iz ove ustanove koja se bavi rehabilitacijom i odgojem djece kažu nam kada je došao Petar nije mogao gotovo ništa, samo ležati, a sada vidljiv je veliki napredak. Sada se samostalno okreće, samostalno se posjeda, uz pomoć našu se postavlja u puzajući položaj, postavljamo ga čak na noge na našem uređaju za stohašku rezonanciju, tako da njemu se život promijenio iz korijena od kada je došao ovdje. Fizioterapeuti tu primjenjuju i takozvanu refleksnu lokomociju ili ti Vojta terapiju, a jedan od stručnjaka u ovom polju je njemački fizioterapeut Thomas Urich. Objašnjava nam kako ova terapija, iako nema nikakve veze s njom, vrlo podsjeća na akupunkturu. You trigger some reflexes. Mi potičemo reflekse koji oporavljaju određene problematične pokrete u tijelu. To je zapravo svojevrsna vježba središnjeg živčanog sustava, a uključena su sva osjetila. Inače, mi ovdje kombiniramo terapije, dogovaramo se međusobno, smatramo da nekom treba kombinacija terapije, tako uvodimo, a kad vam to Thomas kaže, koji je jedan najiskusniji terapeuta u Europi, onda je to samo potvrda onog što smo mi biti dobro razmišljali, tako da to je uvijek pohvalno i dobro. Ako takav čovjek da se prati, to je nešto neprocjenjivo u biti. Tomas je i sam odradio Vojtu s malenim Petrom, a zaključci su kako odlično napreduje, te kako je u njegovom daljem razvoju potreban multidisciplinaran pristup. On treba posebnu terapiju s fizioterapeutskog gledišta, treba Vojta terapiju. U isto vrijeme potrebne su mu vježbe jačanja, fizičko rastezanje kao i psihološke terapije. Petar i ja radimo od početka po MAES principu. To je terapija kroz igru, pokret i igru. Ali inače Petar je stvarno sretno dijete i zahvalno, tako da on samo se smije, nema kod njega ni nekakve kontre, ni ničeg, on je stvarno savršeno dijete za odraditi terapiju. Ovaj njemački fizioterapeut posjećuje Zlatni Cekin već 27 godina. Uz profesionalni i stručni razvoj i napredovanje razvilo se tu i svojevrsno prijateljstvo. Uz pomoć mojih kolega ovdje te pomoć fra Ilije, stvoren je odličan rehabilitacijski centar koji ima sve što je potrebno za jedno dijete s poteškoćama, kako bi se ono pravilno razvijalo i nosilo sa svojom teškoćom. Slučajno je počelo, on je došao i ostao 3 mjeseca u našoj ustanovi kao volonter i pokazuje našim terapeutima Vojta terapiju i onda svake godine jednom, dva put, nekad i 3 put godišnje dolazi ovdje da bi pokazao neku drugu vježbu. A razmjena znanja i iskustava ključ je za daljnji oporavak djece poput Petra, a uz njegov veseli i znatiželjni stav ne sumnjamo kako će prebroditi sve prepreke koje mu stoje na putu. Jedna od 3 žene tijekom svojega života doživjet će neki oblik nasilja.
Stoga je ono i dalje jedan od vodećih društvenih i javnozdravstvenih problema. I ove se godine diljem svijeta provodi kampanja Milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama. Je li ono prisutno i u našem okruženju? Odgovor doznajemo u nastavku. 200-tinjak prijava za obiteljsko nasilje. Toliko ih se godišnje uputi policijskoj upravi Brodsko-posavskoj. U 3/4 žrtve su žene, a počinitelji gotovo uvijek. Riječ dakle, o bračnim partnerima, izvanbračnim partnerima, o vezama, romantičnim vezama, dakle, ili da su žrtve djeca. Broj stvarnih slučajeva smatra veći od onoga koji pokazuje statistika. Prema posljednjim podacima, tek nešto više od polovice žrtava nasilje uistinu i prijavi. Što se tiče kaznenih djela, tu su jasno brojke nešto manje, srećom. Jel? Dakle, nasilje obitelji kao kaznenog djela su žrtve žene imamo godišnje tako od 15 pa do 25 zadnjih nekoliko godina. Uz to su vezana kaznena djela i tjelesne ozljede, isto variraju tako od 10 do 30 kroz godinu. I teške tjelesne ozljede, srećom ih je malo, 5 do 8 godišnje. Najviše prijetnji, oko 90 godišnje, a nerijetko jedan oblik nasilja ne isključuje drugi. Vrlo često su ta kaznena djela i prekršaj i pomiješani. Dakle, prilikom jedne intervencije imamo i prekršaj nasilja obitelji, možda je kazneno djelo prijetnje, znači ne može se to baš uvijek promatrati kao izoliran događaj. I jasno da svim tim kaznenim djelima i prekršajima prethodi nekakva dinamika, dakle, koja se najčešće veze zapravo uz nekakvu rodnu neravnopravnost, odnosno uz diskriminaciju po spolu. Nakon toga slijede izgovori i opravdanja, no oni u stvarnom svijetu, kažu naši sugovornici, ne postoje. Cilj je stvoriti društvo s nultom stopom tolerancije na bilo kakav oblik nasilja. Moramo se potruditi da educiramo mlade ljude, znači od predškolskoga uzrasta, pa vrtića, pa škole i sve, da kažemo da nasilje nije dobro, da je nasilje štetno, ali kažem i u tom svemu segmentu toga se pojavljuju i udruge i razno razne aktivnosti. Kojima je cilj pružiti podršku svim žrtvama, no i osvijestiti javnost o tome da nekad ipak treba pogledati u susjedovo dvorište. Mislim da još nismo došli do te razine, jer smatram da još smo uvijek na neki način patrijarhalno društvo u vezi toga i da jednostavno okrećemo i glavu i ne želimo drugim riječima se petljati u to nešto što se tamo događa u nekoj obitelji. Još uvijek je tradicija da se ne pletu u tuđe poslove i nerado prijavljuju, pogotovo ako bi bili izloženi nekakvom svjedočenju na sudu, što je donekle razumljivo. Dakle, ljudi ipak štite prvo sebe, a onda sve ostalo. A kao društvo što bi trebali? U biti pojedi za svijest da nanasljamo nultu stopu tolerancije. Znači, da se problemi ne treba rješavati nasiljem. I za nasilje svako sam odgovoran. Sve žrtve nasilja za pomoć se mogu javiti brojnim udrugama koje redovito pružaju podršku Centru za socijalnu skrb ili nadležnoj policijskoj upravi. Već spomenuta Milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama ili One Billion Rising najveća je globalna kampanja za okončanje svih oblika nasilja nad ženama. Obilježile su je i ove godine članice Udruge Brod, grupe za ženska ljudska prava, koje su na Valentinovo tom prigodom otvorile i posebnu izložbu u gradskoj knjižnici. Dok nas smrt ne rastavi. Da ove riječi mogu imati i drugo značenje objasnile su članice i volonterke Udruge Brod, koje su prošlogodišnji Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama obilježile performansom koji je nosio upravo ovaj naziv. Nije to bio njihov prvi performans. Prošlog su ljeta na Poloju izvele još jedan pod nazivom Žene iz vode i upozorile na problem suicida kod žena. I o stvarnom problemu na kojeg ljudi dan danas žmire i kojeg se zapravo vrlo zanemaruje, odmahuje rukom na mnoge stvari koje se mogu zapravo spriječiti ranije, prije što se zlo dogodi. Kako bi javnosti otvorile oči i počele su, kažu, s performansima. Tijekom cijelog tog pripremanja za sam performans i to sve, ulazi se u tu ulogu, razmišlja se puno više o tome i čitamo, imamo statistiku samu po tome, tako da nije jednostavno i nije lako kročiti konkretno u tu salu u kojoj mi jesmo. Njihove izvedbe sada će živjeti i nakon samog izvođenja, jer od njih je nastala izložba. Otvorena je u gradskoj knjižnici. Takav pogled ispod obrva.
Ova prigoda još je bila jedna u nizu za poslati važne poruke koje se tiču nasilja. Problem je znači općenito, znači taj društvena svijest, ali još uvijek žene trpe osudom. Tako da je prvo to, ono, napraviti iskorak iz tog, znači da se odluče prijaviti, a onda potom da odluče izaći iz tog kruga, često put se vrate, ali utoliko recimo sklonište koje ono, imamo također 13. godinu, ženama je dopušten ulazak u sklonište do 3 puta, jer je to i negdje i psihološki da žena ne može možda nekad prvi put donijeti odluku, ali to traje dugi niz godina i to nisu jednostavne odluke. Na ovaj način uključile su se i ove godine u globalnu kampanju Milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama. Sam naziv kampanje proizašao je iz statistike, koja kaže da će 1 od 3 žene tijekom života doživjeti seksualno ili fizičko nasilje. Mi nažalost pratimo te svjetske trendove i u Hrvatskoj svaka treća žena doživi 1 od oblika nasilja. Zato je poručuju važno biti glasan i o problemima govoriti. Mi smo tu znači, da odradimo ono prvo, mi volimo reći da je to nažalost uvjetno ono gašenje požara. Trebalo bi raditi puno više na preventivi da se to ne dogodi. Znači žena kada kod nas dolaze, odnosno ove žene koje žele ući u sklonište, treba ući u sklonište, znači to je već gašenje požara. Tu je već nasilje se dogodilo i više puta i više godina. Znači, a ove koje dolaze u savjetovalište dolaze po pravne savjete. Ali, znači mi bi općenito problem uspjeli ono smanjiti na puno manju razinu kad bi radili na vrijeme preventivu, a to je od vrtića. Volontersku podršku u udruzi imaju. Zato što iznimno podržavam njihove svrhe i ciljeve, svih njihovih i performansa i događaja i ostalog, zbog toga što mislim da još uvijek nemamo dovoljno podignutu razinu svijesti o problemima kojima se upravo oni bave. Svijest će zato nastaviti podizati. Ovogodišnja tema kampanje Milijarda ustaje bila je sloboda. Noćnim nebom zato su slobodno poletjeli baloni i lampioni želja. Uz poruku Čuvajmo mentalno zdravlje, Hrvatsko psihološko društvo organizira tjedan psihologije i to već 16. godinu za redom. Niz je prigodnih aktivnosti, a jedan od ciljeva razbiti stigmu o psiholozima kao liječnicima za lude. Evo što su sve pripremili u Brodsko-posavskoj županiji. Edukativna predavanja, kreativne radionice za djecu, izložbe, predstavljanja stručnih knjiga i plakata, demonstracije rada psihologa u praksi. Samo je dio brojnih aktivnosti u sklopu 16. tjedna psihologije koji se održavaju u Brodsko-posavskoj županiji. 16. tjedan psihologije, evo i po 16. puta na razini Hrvatske, obilježava se i na našoj lokalnoj razini. Usudila bih se reći sa jednim od najbogatijih programa u našoj državi. Ove godine imamo 44 različite aktivnosti. Biće tu mnoštvo radionica, različitih panoa edukativnih na temu mentalnog zdravlja i psihologije, izložbe knjiga, bit će nekoliko javnih predavanja. Izdvaja se tako večerašnje predavanje u društvenom domu u Garčinu na temu kako se nositi sa stresom koje donosi majčinstvo. Naše središnje javno predavanje održat će se 28. veljače u gradskoj knjižnici u Slavonskom Brodu sa temom moć i nemoć komunikacijskog procesa. Održat će ga vrsna stručnjakinja, psihologinja sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu, profesorica doktorica znanosti Lidija Arambašić, koja nam zapravo želi reći nekoliko važnih odrednica komunikacije, zašto je ona važna, što se događa kada ne komuniciramo na pravi način, odnosno kada krivo interpretiramo i razumijemo tuđe poruke. U programima tjedna psihologije posebno se stavlja naglasak na djecu i mlade. Biće različitih tema u vrtićima za roditelje, za djecu, u bolnicama za zdravstveno osoblje, tako da evo široki spektar, dakle različitih aktivnosti. A jedan od ciljeva je, ističe psihologinja Ivanković, razbiti stigmu o psiholozima kao liječnicima samo za osobe s teškim mentalnim oboljenjima. Upravo nasuprot tome mi želimo pokazati zapravo da to nije tako, da se psihologijom i problemima mentalnog zdravlja bave nekoliko različitih grana psihologije, da psiholozi rade u puno različitih područja i da je zapravo rad sa osobama sa težim teškoćama mentalnog zdravlja samo jedan mali dio toga kojim se bavi klinička psihologija, a sve drugo zapravo odnosi se na one nekakve zdrave pojedince, svakodnevne probleme tih ljudi kojima zapravo psiholozi pokušavaju pomoći da se nauče nositi sa svakodnevnim teškoćama i zapravo ih naučiti nekakvim alatima kako da se i sami pomognu.
Problema je puno, a psihologa nedovoljno. Psihologa i dalje nema dovoljno, to najviše osjećamo, dakle cijela naša struka u svim granama, posebno u ovom postpandemijskom vremenu kad je naša podkapacitiranost zapravo došla najviše do izražaja, kada se termini čekaju jako dugo, kada je jako velika potreba. I ovim putem evo želimo apelirati i na vladajuće da otvaraju radna mjesta, potreba je puno, a psihologa je još uvijek jako malo. U Brodsko-posavskoj županiji ih je prema procjenama 70-ak radno aktivnih, što u zdravstvenom, što u obrazovnom sustavu. Nedostaje ih u sustavu socijalne skrbi, kao i udrugama civilnog društva i sportskim asocijacijama, a Županijsko društvo psihologa broji 40-ak članova. Ovime smo došli do kraja emisije. Ugodan ostatak večeri uz program Slavonsko-brodske televizije i budite s nama ponovo za 2 tjedna. Do tada, doviđenja.